Dragi moj, dobrodošli nazad na moj kanal. Veliki pozdrav. Sila Turkoglu je poznata glumica koja je dala život popularnoj TV seriji Šerbet od brusnice. Izlaskom posljednje epizode serije Sila Turkoglu zatvorila je vrata svom uspjehu u karijeri. Seriju Šerbet od brusnice pratili su i pratili brojni gledaoci koji su se divili Sili Turkoglu. Šerbet od brusnice bila je važna prekretnica u karijeri Sile Turkoglu. Serija ju je pomogla da osvoji brojne nagrade za svoju serijsku glumu. I stekla je mnogo obožavatelja. Serija je bila dio uspjeha i karijere Sile Turkoglu. Šerbet od brusnice zauzela je važno mjesto u turskoj televizijskom svijetu. Serija je često bila poprište različitih interpretacija publike. Šerbet od brusnice je također bila emisija u kojoj su svi ljudi naučili mnogo o svojoj porodici, prijateljstvima, ljubavi i kulturi. Uspjeh serije potkrijepljen je primjerima iz stvarnog života, likova koji su se pojavljivali u svakoj epizodi. Šerbet od brusnice odigrao je važnu ulogu u karijeri Sile Turkoglu. Sila Turkoglu je svojom ulogom u seriji stekla mnogo obožavatelja. Zahvaljujući svom nastupu u seriji, uspjela je dobiti mnoge nagrade. Tako je karijera Sile Turkoglu počela dalje da napreduje. Veliki pozdrav!